Lijepi pozdrav svima. U ovome videu govorit ću vam o tome šta to zapravo znači raditi na sebi i kako započeti pravu promjenu na sebi. Prije toga ću vam samo ukratko kazati što smo ustanovili u prošlom videu na istu temu. To je da je rad na sebi zaista rad na sebi, ne na drugome. Nije važno da li vi imate manipulatorskog supruga ili sebičnog partnera ili narcističku partnericu, to nije važno. Važno je da morate i možete jedino raditi na sebi. Nikad nisu drugi, uvijek smo mi. To smo prvo ustanovili. Druga stvar koju smo ustanovili je da moramo raditi na svojim podsvjesnim programima, svojim lošim uvjerenjima i svojim odlukama. Jer to su 3 komponente koje čine naše ponašanje. Naročito kad se radi o ponašanju ili problemima ili sindromima koji nam više ne odgovaraju životu i kojih se želimo riješiti, ostaviti iza sebe. To je ustanovili smo na čemu treba raditi, ustanovili smo da smo uvijek mi ti. Sada, kako to promijeniti? Kako promijeniti svoje programe? Kako promijeniti svoje uvjerenja i svoje odluke? Mi bismo htjeli nešto, ali uvijek nas naša podsvijest odvede na nekakav drugi put, onaj kojeg mi ne želimo. Na primjer, ajmo od početka. Bojite se paukova, recimo. Imate strašan strah od paukova. Kad dođete negdje, u hotelsku sobu, u tuđu kuću, bilo gdje na neko novo mjesto, prvo što ćete pretražiti je sve, da ne bi slučajno tu bio nekakav pauk. Zašto? Zato jer ste u prošlosti jednom imali epizodu kad je nekakav veliki, strašni pauk pao na vas. Ili vas je neko prestrašio s nekim paukom. Ali u svakom slučaju postojala nekakva situacija koja vam se dogodila i o kojoj imate sjećanje. Kad ne biste imali sjećanje na takvo nešto, vi se ne biste bojali paukova. Vrlo jednostavno. Ponekad to ne mora biti pravocrtno. Nešto se dogodi, pa odmah iz toga izvučete nekakav program ili strah ili uvjerenje. Ponekad je to jedna mreža koju treba pronaći da bismo došli do onog početnog trenutka kad ste isprogramirani. Ali taj početni trenutak uvijek postoji. I on je naše sjećanje. Znači, ako bi ja promijenila svoje sjećanje u vezi nečega, ako biste vi promijenili svoje sjećanje u vezi tog pauka, vi se danas ne bi bojali pauka. I vi danas ne bi bili, zarobljenik toga straha i uvijek, tražili i manifestirali sebi paukove na sve strane. Kako promijeniti sjećanje? To je metoda koju ja radim i koja je zapravo dizajn onoga što mi želimo. Promijeniti ono što je bilo loše, iz čega sam ja izvukla loše programe, iz čega sam ja izvukla loše uvjerenja, promijenite u nešto dobro. Kad promijenite u nešto dobro, ja ću izvući dobra uvjerenja, ja ću izvući dobre programe, ja ću djelovati sasvim drugih resursa. Znači ja nemam strah od paukova, nešto sasvim drugo, pozitivno naravno. Sada postaje pitanje promjene sjećanja. Da li je to moralno? Zašto bismo mijenjali sjećanja? Kako to? Sjećanja se mijenjaju, i to je dokazano znanstveno, ne tako davno, ali dokazano je da se mijenjaju spontano. Nažalost se najčešće mijenjaju na gore. Zbog toga što smo projektirani da sami sebe zaštitimo i onda ćemo svaki put kad imamo nekakva loše misli, u lošem smo stanju, emocionalni, uvijek se sjetimo nečeg šta nam je bilo iz prošlosti loše i onda na to loše sjećanje mi još nabacimo emocionalnog smeća tog sadašnjeg trenutka i to sjećanje se promijeni. Znači uvijek kad posjetite neko sjećanje i nikad ne posjetite,
odnosno ne sjetite se originalnog događaja, vi se uvijek sjetite onog zadnjeg puta kad ste se sjetili tog događaja. To je stoga što naša sjećanja nisu fiksirana i to je stoga što su ona aktivna samo onda kad ih se prisjećamo. Pa u jednome paradoksu toga, najtočnija sjećanja su zapravo ona koji se nikad nismo prisjetili, zato što ih nikad nismo uspjeli promijeniti. Prema tome, ukoliko se naša sjećanja mijenjaju spontano, automatski, prirodno, onda bi bilo sasvim logično da mi u jednome dizajnu te promjene napravimo nešto za sebe pozitivno. Da im ne dozvoljavamo da se mijenjaju na gore, da ih mi promijenimo na nešto bolje. Prema tome, ako su naša sjećanja uzrok svega onoga što nam se događa, a jesu, jer kvaliteta našeg života zavisi upravo od naših sjećanja, onda znači kroz promjenu toga mi možemo zaista dizajnirati jedan drugačiji i bolji život. Evo, to je otprilike priča koja možda nekom izgleda čudna, ali zaista imate i situaciju kad dvoje ljudi pričaju jedan te isti događaj, da ispričaju potpuno drugačije priče. Jer svaki to vidi iz svoje percepcije. Pa, da li je baš možda potrebno ići toliko duboko da baš sjećanja promijenimo? Recimo da imate printer koji vam krivo nešto printa. Pogledate na ekran kompjutera, vidite da je sve u redu. U tom i tom fajlu, u tom dokumentu sve je u redu. Pogledate printer, on radi dobro. Printa je bez ikakvih problema. Međutim, svaki put isprinta nešto krivo. Znači, on radi. Listovi izlaze, tinta ulazi, ali on isprinta nešto krivo. Meni se to jednom dogodilo. Da sam na ekranu vidjela jednu stvar, a sasvim nešto drugo izlazi iz printera. Što to znači? To znači da u samome programu kompjutera nešto nije kako valja. Možete popraviti printer, možete popraviti dokument, to sve funkcionira, ali onaj dubinski program, a to su ona naša sjećanja, to je ono kad smo nešto pohranili, to treba promijeniti, kao što treba promijeniti u kompjuteru. Nedavno sam imala jednu situaciju klijentice koja je kao dijete otišla, tako reći prisilno, na ljetovanje s roditeljima, iako je govorila da je jako boli zub. Oni su je odveli, ne vjerujući joj da je to tako, da bi se na kraju to pretvorilo u pravu dramu. Morali su se vraćati natrag, ne znam šta je bila i operacija i tako dalje. Ona je prošla nesnosne bolove, zaista nesnosne, dok se to na kraju nije riješilo. Iz tog jednog sjećanja, iz tog jednog događaja koji je bio, ona je sebi izvukla toliko vjerovanja i programa da je to zapravo nevjerojatno. Znači, vjerovanje je prvo bilo, meni nikad ne vjeruju. Ja moram sve istrpiti do kraja. Moji roditelji me ne vole. Ne znam, uopće šta je još bilo. Uglavnom, više tih vjerovanja je došlo iz samo jednog jedinog događaja. I to se dogodilo kad je ona imala nekakvih, 10-ak, 12 godina. Zamislite što se sve događalo u onom periodu našeg života od rođenja, pa negdje tamo do 5. 6. godine, kad se djeca gotovo ničeg ne sjećaju, a kad im mozak radi na vrlo niskim valovima i vrlo, u jednome su stanju hipnotičkog transa i sve upijaju kao spužve. Zamislite koliko se u tom trenutku pokupi programa, koliko se u tom trenutku nauči stvari i svega onoga što ćemo kasnije koristiti kroz život, uopće ne znajući da odakle to, ne znajući da to pripada nekom davnom događaju u kojem smo naučili da nam roditelji ne vjeruju, u kojem smo naučili da moramo istrpiti strašnu bol, u kojem smo naučili da su ljetovanja užasna, jer vjerojatno i to bilo jedno od vjerovanja. Znači, sjećanja. To je ključ
svega. Sve što vam neko može pričati o radu na sebi, sve će se svest na sjećanje. Ako sami sebe uvjeravamo da nešto moramo racionalizirati, da moramo to prihvatiti, da moramo, ne znam, sve je to popravljanje printera i skrina na ekranu, skrina na kompjuteru, a prava promjena će nastati onda kad se promijeni program u kompjuteru. Evo, to je zaključak rada na sebi. To je ono što vam želim kazati. Ako želite raditi na sebi, onda morate promijeniti sjećanja u sebi. Onda morate promijeniti priču o pauku koji je pao na vas, morate promijeniti priču o ljetovanju, o svojim roditeljima, o svemu tome skupa, promijeniti tu priču nešto pozitivnije i onda promijeniti sva ona vjerovanja, sve one programe koji su došli od tu. I kad to promijenite, na jedan čudesan način promijenit će se i svijet oko vas. I sve ono što izmanifestirate nakon toga izgledat će sasvim drugačije. Ja sam nebrojeno puta tome svjedočila kod mnogih svojih klijenata, da jednostavno sve oko njih počelo funkcionirati na jedan drugačiji, bolji način, samo promjenom sjećanja. Evo, to vam, ako želite raditi na sebi, krenite s time. Imate jako puno mojih videa, imate uputstva, kako tapkat, kako raditi na sebi i kad radite prema tim uputstvima, neka će se sjećanja čak promijeniti spontano. I to je onaj vrhunac svakog terapeutskog rada. Promjena sjećanja. Toliko od mene za ovaj put, vidimo se sljedeći.